Pitali ste me, pa sam vas poslušala. Dragi moji, u tijeku su upisi sljedeće generacije, edukacije, život bez narcisa, samo moj. Tako da, javite mi se putem maila i iskoristite eventualno i pogodnost rane prijave. Znači, program Život bez narcisa, samo moj, je program u 7 modula i u tih 7 modula zapravo stvarno sam implementirala sve svoje i znanje i iskustvo u praksi, a kako bih potakla taj proces osvještavanja, što je ono što nas drži zatočenima u odnosu, koji su specifikumi ovih odnosa i što je sve ono što mi trebamo nadići, prevazići, a kako bismo donesli ispravnu odluku, želimo li ostati u tom odnosu, želimo li izaći iz tog odnosa i na koji način rukovoditi svojim životom, a kako bi nam taj život donio blagodati, kako bismo se ponovno povezali sa sobom, kako bismo izliječili neke traume u nama i kako bismo opet ostvarili svoju autentičnost koju smo mislili da smo izgubili. Biti autentičan znači biti povezan sa sobom. Ovaj program ima za cilj pomoći vam kako se ponovno povezati sa sobom i upravo to povezivanje sa sobom dalje rezultira rješenjem problema toksičnih odnosa, odnosa sa manipulatorima, a kako bismo mi živjeli život koji je uistinu naš. Ja vam želim da stvarno otkrijete sebe i živite život koji je stvarno vaš, a ako želite pomoć na tom putu, možete naći upravo u programu Život bez narcisa, samo moj. Javite mi se putem maila, znači u 7 modula očekuje vas 7 jedinica koje su popraćene video predavanjima, tekstualnim dijelom i aktivnostima, znači što ja volim reći, domaćim zadaćama. Ove aktivnosti imaju za cilj osvijestiti u vama točke spoticanja, obrasce koje vam više ne koriste i znači sve ono što možete unutar sebe korigirati, a kako biste se povezali sa sobom, postali najbolja verzija sebe i ostvarili pretpostavke za zdrave odnose u svom životu. A znate kako je? Kvaliteta našeg života ovisi o kvaliteti odnosa koje imamo, a ja vam želim da ti vaši odnosi budu sve bolji, sve potpuniji i sve plemenitiji. Tako da javite mi se putem maila i uskoro krećemo na putovanje. Vidimo se!